Pa evo, prije svega pozdravljam sve. Malo mi je neobično u ovoj funkciji, nisam bio dugo godina, tako da presica je baš interesantna. Što se tiče ambasadora kluba, neizmjerno sam sretan i mogu reći uzbuđen da nakon puno godina sam se vratio u klub koji najviše volim. I za mene to znači puno. Ja se nadam da ću sa svojim poznanstvima, vezama, prijateljstvima u velike pomoći Dinamu u nadogradnji u nekim stvarima i da ću pri pomoći i u sportskom sektoru i u operativnom sektoru najviše što mogu. Što se tiče stvari vezano uz Ramljak, drago mi je da sam ambasador jednog od najvećih turnira u ovom dijelu Europe. Za taj uzrast to puno znači, poznavajući koja su imena igrala sve na tom turniru, mislim da je, stvarno mogu reći da je to jedan od najvećih turnira u Europi u ovom dijelu. Drago mi je da je Dinamo domaćin. Prije svega pozvao bi sve ljude da dođu, uživat će u nogometu, bit će tu velikih ekipa, s njim ih spomenut. Da, to su Manchester, Juventus, Panathinaikos, čak i prva utakmica Dinamo Panathinaikos, to su naši prijatelji iz Atene, imao sam prilike igrati u tom grčkom klubu, jedan veliki grčki klub, tako da Ivicu očekuje jedan težak posao, ali o tome malo kasnije. Još jednom bih zahvalio svima i pozvao sve navijače da dođu i da uveličaju ovu veliku predstavu i nas očekuje stvarno prekrasne utakmice. Svaki turnir, kad ulazimo u turnir, želimo osvojiti turnir. Normalno da je cilj osvajanje turnira, ali opet diplomatski rečeno, najbitnija je ova prva utakmica protiv Panathinaikosa. Drago mi je što mogu već drugu godinu biti tu. Prošle godine smo imali malo nesreće u polufinalu, gdje smo vodili 4-2, izgubili 5-4. Vjerojatno sam krivo zamijenio bio. Tako da ove godine, ako dođe do te situacije, probat ću malo efikasnije odluke donositi. Ne, ovo je stvarno veliki festival nogometa za mlade dečke, posebno kad se vidi koja su imena igrala ovdje, od Modrića, od Kovačića, Arda Güler je igrao ovdje i mislim da je za dečke ovo je o čemu nije niko vjerojatno zadnje 2-3 godine sanjao. Ne znam da li se više raduju u Ligi prvaka ili Ramljaku, toliko je ovaj turnir važan I jak da su, ja mislim da vas više ne moram ni motivirati. Tako da je, i meni je drago isto da smo u suradnji sa trenerom Jakirovićem, trener prve ekipe, dogovorili da osim Pavića, vjerojatno će biti svih pet igrača ili šest igrača koji su bili gore, sad čitavo vrijeme sa prvom ekipom, da će vjerojatno isto igrat za nas na ovom turniru. To. S kim trenerima kad mladi igrači ne igraju, da ih se optereti dovoljno dobro da bi se mogli razvijati dalje. I drago mi je da su potvrdili ove utakmice protiv Šaka.